Ja mislim da je stvarno bilo dosta i da bismo trebali razgovarati argumentirano. VD intendant najavljivan od aktualne gradske uprave kao ekonomski stručnjak koji bi trebao preporoditi Hrvatsko narodno kazalište, istini za volju, sam je priznao da nema iskustva u vođenju ovakve institucije, osim pjevušenja po festivalima i vođenja maskembala. Međutim, njegove menadžerske sposobnosti upravljanja bile su glavni adut kako nadoknaditi vođenje nacionalne kuće. Što je Mucalo napravio do sada, to je zapravo najvažniji kriterij koji bi trebao biti ocjena, odgovor na pitanje što je napravio do sada. Meni je žao što Služba za kulturu na prošloj sjednici Gradskog vijeća, kad je bila prigoda o financijskom izvješću Hrvatskog narodnog kazališta, nije vijećnicima dala na uvid i to smo komentirali i tražili smo dapače da se točka vrati i da se dopuni tim informacijama. I zanima me tko je zapravo u Službi za kulturu donio odluku i po čijoj naredbi da se izvješće ne predstavi gradskim vijećnicima, jer izvješće o tome što radi i kako radi Mucalo postoji od srpnja 2011. godine, izvješće koje je potpisao VD intendant Duško Mucalo, a izradio Milan Klarić, voditelj računovodstva. Dakle, važeći, kako vi to volite čuti, važeće izvješće o radu. Ja ću se u svom današnjem sudjelovanju u raspravi zapravo osvrnuti na ovo izvješće o radu, jer mislim da je to ono o čemu moramo razgovarati i da je to ono što daje kredibilitet Mucalu, i povezat ću sa njegovim izjavama koje je dao nakon naše posljednje sjednice na Gradskom vijeću na istu temu. Tako je VD rekao kako je gledanost podigao na 68,5%, a u izvješću na stranici 16 podatak je da je gledanost 58%. Dakle, imamo jedan podatak kojim je Mucalo obmanuo javnost grada Splita, a sam je potpisao ovaj podatak. Također govori i o broju pretplatnika, međutim i broj pretplatnika je pao u sezoni 2010-2011. Kad je riječ o financijama, Mucalo kaže 1 000 000 kuna trenutnog minusa, što je također laž. Žao mi je da nemaju kolege vijećnici na stolu i to je vjerojatno bio cilj, pa ćemo onda nakon imenovanja dobiti financijsko izvješće, jer na stranici 9 je stanje minusa u Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu 2 milijuna kuna. Bez onih 400.000 od Splitskog ljeta, to je negdje gotovo cirka 2 milijuna i 300.000 kuna. U čemu je još problem? Mucalo niti vlastite prihode nije riješio ove godine u prvih 6 mjeseci, i koji su mu neophodni za pokrivanje programa. Vi to jako dobro znate, svi zajedno, da su proračunska sredstva nedostatna za pokrivanje programa i tu se očekivalo od velikog ekonomskog stručnjaka, stratega, da omogući vlastite prihode. Radi usporedbe, da ne bi bilo možda poslije kalkulacija kako je riječ o politikanstvu, HNK je 2008. godine ostvario 11 milijuna vlastitog prihoda, 2009. 8 milijuna, 2010. 9, a prvih 6 mjeseci 2011. godine tek 2 milijuna. To su podaci koji govore o tome kako radi izvrsno, fenomenalno i korektno. Idemo dalje. Bahatost u sina razmetnoga posebno je evidentna u rashodima za autorske honorare i ugovore o djelu, to vam se nalazi na stranici 8, koji su u odnosu na prošlu godinu... U ime kluba vijećnika mogu govoriti, nemojte mi oduzimati vrijeme. Možete, ali vas podignuti sa 3 milijuna i 800 tisuća na 5 milijuna 600 tisuća kuna. U kazališnoj kući odigrava se prava predstava u režiji Duška Mucala s glavnim glumcima, ravnateljima opere, baleta i drame. Predstava je naravno ovdje samo metafora jer se u zbilji radi o najskupljim honorarima u njihovim karijerima
kako za umjetnički angažman, tako i o honorarima za ravnateljstvo. Dug prema dobavljačima i autorskim honorarima, glumcima, pjevačima iznosi, poštovane kolegice i kolege, poštovani građani Splita, 2 milijuna i 500, molim vas kolega, 2 milijuna i 500 tisuća ljudi, 500 tisuća kuna, uhljebljivanje ljudi bez javnog natječaja umjesto legalnog isplaćivanja, jer su se isplate vršile preko student servisa, čime se izbjegavalo plaćanje države, ukratko varala se država. I evo na kraju ću samo podsjetiti da je VD Mucala 2 puta odbili ne samo i jedan i drugi ministar, nego i Nacionalno vijeće za kulturu, da ga odbilo i Vijeće za kulturu grada i to je doista činjenica, to su činjenice koje bez obzira na političke opcije i na ovakvo stanje koje jest i u koje je doveo Splitsko kazalište, obvezuju čovjeka na odstupanje. I to je pošteno i zato nam u ime kluba vijećnika HDZ-a ne pada na pamet podržati ovakav prijedlog, ma koliko puta on došao na dnevni red, a ja ću vas podsjetiti onoga što smo vas danas informirali. Hvala.